Nije ovdje rođen, ali je ovo ipak zvao domom, gradić Jackson, savezna država Kentucky. Kada sam zaprosio svoju suprugu, rekao sam joj, dušo, da znaš da nosim dug za svoje studije u iznosu od $120,000, ali imam i obezbjeđenu grobnu parcelu u brdima istočnog Kentakija. Njegova voljena baka je bila poznata kao Mamo. Uvijek je dolazio ovamo u pratnji svoje Mamo. Ona bi ga dovodila u planine da vidi kakav je tu život i očigledno se njemu to svidjelo. Vance je rođen u Middletownu, Ohio, i stroga Mamo ga je i odgojila. Bila je poznata po sočnoj psovki i što je držala 19 komada oružja u kući. Svoje prve izbore je dobio s prezimenom svog očuha, Hamel, kada je postao predsjednik razreda u srednjoj školi. Uskoro nakon toga je služio kao marinac, a potom diplomirao kao najbolji na državnom univerzitetu Ohio. A onda prestižni univerzitet Yale, gdje se upoznao sa Ušom Chilukuri, svojom budućom suprugom. Kolega iz tih dana, James Amers, je ih oboje poznavao. Vjerujem da je ona u mnogome pomogla JD-u da odluči šta tačno želi da bude, kako da oblikuje svoju budućnost. Vance je stekao veliku slavu bestsellerom iz 2016. Hillbilly Elegy, što su njegovi memoari dječaka iz radničke klase sa apalačijskog područja. Mnogi se sjećaju da je glumica Glenn Close u filmu igrala baku Mamo. Ti mali, ti jednostavno moraš odlučiti, želiš li postati netko ili ne. Uz tadašnju pomoć Donalda Trumpa, predsjedničkog kandidata, J.D. Vance je izabran za senatora iz Ohaja, a ubrzo nakon toga J.D. Vance za sljedećeg potpredsjednika Sjedinjenih Država. Iako je ranije bio protiv Trumpa, sada stavovi i političko mišljenje Vance-a utječu direktno na Trumpovu politiku. Kada su ga pitali vjeruje li da je Trump na fair način izgubio izbore 2020. Vance je rekao: ne, jer vjerujem da je bilo ozbiljnih problema sa glasovima 2020. Dakle, da li je Trump bio izgubio te izbore, ja ne bih rekao. Vanceova stajališta u odnosu na Kinu i Istočnu Aziju su prilično jastrebovska, a on se protivi nastavku vojne pomoći Ukrajini i na pitanje o sukobu Izraela i Hamasa kaže: Kamala Harris kaže da ona istinski mari za civilne žrtve, ali uporno odbija da se Izraelu da oružje koje bi direktno smanjilo broj civilnih žrtava. Područje gdje je Vance odrastao je većinski na strani Trumpa. Steve Dillman se sjeća kako je Vance dobio prvo zaposlenje kada mu je bilo 16 godina. I'm very proud of what he's accomplished. Zaista sam ponosan onim što je on postigao. On je čovjek koji je potekao iz ulice McKinley, a sada ima veliku šansu da postane američki potpredsjednik. Ako bude izabran, J.D. Vance, kojem je samo 40 godina, bit će treći najmlađi potpredsjednik u američkoj povijesti.